I jutro, drugari moji, evo 6:15, novi dan i lijepo ga je započeti na pokošenoj travi uz svježu kaficu. Miriše rosa još, pravo uživanje. Grad se polako budi. U daljini se čuju kamion za odvoženje smeća koji remeti ovu jutarnju idilu. Ali šta je tu, je, ljudi rade. Mi smo juče imali isto zgusnut program, išli smo svuda, malo smo nešto i radili. I tako. Evo, sada, ljudi, pijem kaficu lagano i budim se ovdje u voćnjaku. Lagana šetnja kroz voće. I tako je najljepše započeti dan. Tamo komšijska mačka. Mac, mac, pobježu. Bilo je juče i kupanja i svašta nešto. Uglavnom, bio je lijep dan. Pa ostanite da vidite šta smo sve radili. I ono što je interesantno, ljudi, to su ovi pužići koji se pojave u jutarnjim satima i samo štrikaju po dvorištu i ručkaju travicu. Ima ih dosta, ima ih koliko hoćete, ali gledajte koliki su, baš su lijepi, gledajte, gledajte te rogove, interesantni, bar meni. Idemo dalje. I evo ga, još jedan primjerak koji se već naručku i sklanja se negdje van trave. Ima ih dosta. Tako da, to sam to htio da vam pokažem. Jutarnja rosa. Jabuke su popadale. Po podnevnim satima ćemo konačno da pokosimo, jer kiša non stop i ne može da se kosi, zalijepit će se sva trava za kosilicu. Ali evo, juče sam grane koji su višak potkreso, tako da je sada baš lijepo proći kroz voćnjak. Skoro je košeno, tako da trava nije baš velika, ali ipak treba to da bude kao na Marakani. I pogledajte taj cvjetić. Predivne plave boje. Ostanite uz video. I evo ga, karavan se polako seli u hlad. Dva su već dostigla, a dva su još na putu da se domognu hladovine. Sretno, drugari! Evo, ljudi, vidite kako je već, kako su već neki dijelovi lijepo pokošeni. Tražim ovoj labirinti, kako me dan. El comandante, kako ide? Jao, mirisa, Bože, ali lijepo miriše.
hodi pičku sa ovom jabukom. Evo ga ljudi, pogledajte. Kako je lijepo pokošeno.